skrivaju li zaboravljene i zataškane bankarske afere tajnu privatizacije INA-e. Je li tek slučajnost da su čak tri banke povezane s velikim bankarskim aferama 90-ih, Dubrovačka, Dalmatinska i Istarska, na kraju na netransparentan način završile u vlasništvu mađarske OTP banke, koja kontrolira i značajan vlasnički udio u MOL-u. Kriju li se upravo u toj priči stvarni razlozi dugogodišnjeg skrivanja tragova novca i umješanih političkih moćnika u aferi Dubrovačka banka? Skrivaju li ladice državnog odvjetništva zbog povezanosti s OTP-om i MOL-om kaznene prijave i dokaze ratnog profiterstva u slučaju Zadarske Dalmatinske banke? Necenzurirano prati ove zaboravljene tragove i provjeravamo vode li prema jednoj od najvećih korupcijskih afera zbog koje se sudi bivšem premijeru, aferi INA MOL. Ja sam Domagoj Margetić, a vi gledate Necenzurirano. Vodovod d.o.o. iz Zadra podnio je državnoj reviziji 23. srpnja 2001. godine zahtjev za pokretanje postupka revizije pretvorbe i privatizacije Dalmatinske banke d.d. Zadar. Sadržaj povjerljive dokumentacije o ovom slučaju jasno upućuje kako bi se cijeli spis mogao preotvoriti prekvalifikacijom u sumnje na kaznena djela ratnog profiterstva i kriminala u pretvorbi i privatizaciji. Ja bih se vratio malo nazad. Znači, početak rata za mene je bio 15.9.1991. Završio je dva dana poslije Oluje i sve to vrijeme grad je bio pod uzbunom, pod granatama i tako redom. Sve te tvrtke, radnici su imali na neki način radnu obvezu i čak su bilo je slučajeva da dobijale otkaz ako nisu došli dva dana za redom, niko nije pitao gdje su ostali svoju djecu ili zašto nisu došli na posao. Znači, konstantno dok su granate padale, dok se očekivao svakom trenutku da će doleti nešto, te žene su išle u svoje pogone. Pogone su bili nezaštićeni, da budemo naći. To znači ne možeš oglasiti ponovo uzbunu ako imaš onu glavnu uzbunu. Jel? Činjenica je jednako kod Dalmatinske banke da ima jedna jednostavna situacija koju ne želi niko vidjeti, a to je da je 89. godine po Markovićevom zakonu došlo do privatizacije banaka koje su bile društveno vlasništvo, pa je tako tadašnja Dalmatinska banka, koja je inače nastala 57. tad se zvala Komunalna, pa 89. Dalmatinska, onda su donijeli po nekom zakonu Markovićevom da se izvrši neka dokapitalizacija te iste banke. Pa se desilo da je neko kaže 123, neko 141, neko 157 društvenih poduzeća da su kupili dionice u toj banci. Kako sam došao do tih podataka? Jako jednostavno. Uključen sam u dva stečaja što sam namjerno htio biti uključen, znači kupio sam mala potraživanja na Auti Lamjeni. To je moj bio prvi dodir s tim problemom i s tim novcom koji je naš, a nigdje ga nema. I sad da bude tragedija još veća, našao sam recimo u Adri, Zadar, tvornici ribljih konzervi koju je namjerno uništila Poštanska banka na čelu s Čedom Maletićom, sa predsjednikom uprave Zvonimirom Mršićom iz Podravke i još nekim privatnim likovima. Znači, tu tvrtku namjerno uništili. Došao sam do određenih saznanja da Adria praktički ima 850 dionica. Tada je jedna dionica bila 5 milijuna dinara. Danas to preračunato iznosi, znači, neka šteta po Adriju u vrijednosti 680 miliona kuna. To su izračunali stručnjaci, ne ja. 89. godine došlo do te tadašnje pretvorbe privatizacije, da bi 94. godine, dok su granate padale, dok su ljudi ginuli, dok se natapala zemlja krvlju, uprava Dalmatinske banke donijela jednostranu odluku da će sve kredite tih svojih suvlasnika, dioničara, pretvoriti u dionice banke. Što se desilo? Jednostavno, tvrtke koje su imale tamo u Dalmatinskoj banci dionice i bile su kreditno zadužene, banka je jednostranim aktom napravila procjenu, bez neke specijalne procjene, da je, vi ste uzeli toliko kredita, vaše dionice vrijede toliko i toliko, i nikom ništa nije dužan, vi nemate svoje dionice, to je to. I to je to. Daljna priča je išla u jednome čudnome smjeru. Znači, ok, desilo se to što se desilo. U onoga trenutka, kad su razvlašteni svi ti osnivači banke iz 89. godine, a govorimo sad o 94. Ko je u tom momentu bio vlasnik banke?
To nikad niko nije postavio pitanje. Naime, još 23. lipnja 1995. godine, dakle u vrijeme trajanja ratnih djelovanja na teritoriju Republike Hrvatske, uprava vodovoda Sjeverne Dalmacije Zadar uputila je tadašnjem javnom pravobranitelju, Hrvatskoj narodnoj banci, Fondu za privatizaciju, Financijskoj policiji, Županijskom državnom odvjetništvu u Zadru i Trgovačkom sudu u Splitu zahtjev za poništenje protuzakonite kupoprodaje dionica Dalmatinske banke d.d. Zadar, koja je kasnije pripojena današnjoj OTP banci u Hrvatskoj, zajedno s Dubrovačkom, Istarskom te Sisačkom bankom. S druge strane, isto je tako poznata stvar da je direktor javnog poduzeća vodovode Sjeverne Dalmacije Ante Kale uporno čovjek se borio sve do 2000 neke godine da se te dionice naplate, međutim kako se radilo o javnom poduzeću, politika mu nije dala zeleno svjetlo da krene u tu parnicu. To dokazuju dokumenti. Isto tako, taj prvi dokument koji je potpisan Neven Dobrović, predsjednik uprave banke iz tog doba, jasno i glasno kaže, vi niste više vlasnici banke i to je to. A da se niko nije pobunio. Međutim, u toj presudi, jednoj od presuda za vrijeme toga spora između Bagata i OTP banke za naknadu te štete, ima jedna zanimljiva činjenica, da je sudac utvrdio lihvarenje. Iz sadržaja povjerljive dokumentacije o slučaju Dalmatinske banke razvidno je kako je tadašnje okružno državno odvjetništvo u Zadru otvorilo istražni spis o privatizaciji Dalmatinske banke pod brojem KTR 68/95, te kako je policijska uprava Zadarsko-kninska odjel kriminalističke policije izdala 16. studenog 1995. godine pod brojem 511-1804-767/295 nalog upravi Dalmatinske banke za dostavu određene dokumentacije u toj istrazi. Znači, bio je rat, desilo to je klasično ratno profiterstvo. Nakon tog moga otkrića u Adri DD Zadar, tvornice riblje konzervi koja se u stečaju. Ja sam prije 2 mjeseca podnio kaznenu prijavu ne DORH-u, nego policijske uprave Zadarskoj za ratno profiterstvo. Kad se desilo to 1994. godine vezano za Dalmatinsku banku, tada je pokrenuta bila jedna istraga, neki su dospjeli u zatvor, u istražni zatvor, međutim to je sve zataškano. Postupak otkupa i prodaje dionica banka je provodila izričito u suprotnosti s odredbama svog statuta, suprotno pravima i interesima svojih dioničara, a gdje izričito stoji da dioničar kad namjerava prodati svoje dionice, to čini preko banke. A banka o tome izvješćuje dioničare koji stječu pravo prvokupa dionica, što nije učinjeno. Iako je na ovakav način otkupljeno radi prodaje tisuće dionica od mnogih dioničara, kao na primjer Maraska, Borik, Bagat, Polikem. Kao što se vidi, banka je u ponovljenim slučajevima prekršila materijalno pravo dioničara, nanijela nam štetu i nije poštivala zakone u postupku prijenosa, odnosno prodaje dionice. Upozoravali su iz Upravnog odbora Vodovoda Sjeverne Dalmacije Zadar dopisom od 23. lipnja 1995. godine. Jedino rješenje da se OTP-u pokaže zube. Slučajno ili ne, prije nego što je Dalmatinska banka prodana mađarskim suvlasnicima MOL-a, OTP banci, njezino je vlasništvo preuzeo Steve Bubalo, koristeći financijske izvore preko offshore kompanije Reginter. Točnije, novac za svoje operacije u Dalmatinskoj banci Bubalo je povlačio s Reginterovih tajnih računa na Kajmanskim otocima. Postavlja se opet pitanje, s kojim to novcom tu banku dokapitalizirali ili kupili njezine dionice ti budući dioničari? Onda je postala banka ova nova banka, pa je onda brže bolje prodano to Bubalu, pa je onda Bubalo to brže bolje prodao OTP banci. Kad se izračuna skupa sa štetom, sa izgubljenom dobiti, sa razno raznim tim parametrima, OTP banka je dužna tim svojim dioničarima 3 milijarde eura, ne kuna. Nedavno su radnici poduzeća, koja su bila osnivači Dalmatinske banke, po uzoru na tužbu Bagata protiv OTP banke, te na temelju priznanja OTP banke i nagodbe u slučaju Bagat, najavili pokretanje sličnih tužbi kako bi ostvarili prava na dionice nekadašnje Dalmatinske banke. Detalje otkrivaju ekskluzivno za Necenzurirano Petar Smokrović, Čedo Alić i Miljenko Marić. Ostanite s nama nakon reklamnog bloka.
jesu li slučajevi INA MOL i Dalmatinska banka OTP povezani. Krije li se u ovim operacijama OTP-a preko Dalmatinske banke razlog zbog kojeg se vlasništvo na dionicama INE pod kontrolom mađarskog MOL-a i danas vodi na tajnim skrbničkim računima? Može li trag u slučaju OTP Dalmatinska banka otkriti prave igrače iza afere INA MOL? Igrače iz sjene tranzicijskih, ekonomskih i financijskih procesa u Hrvatskoj zadnjih 20-ak godina. Udruga Solidarnost Zadar okuplja, kao što je predsjednik udruge rekao, okuplja sve radnike uništenih zadarskih poduzeća, kao što je Bagat, Kidrić i tako dalje. Možemo reći kompletno zadarska privreda koja je uništena u pretvorbi i privatizaciji. Što se tiče Dalmatinske banke d.d. Zadar, mi smo u posjedu pravomoćne sudske presude, gdje je isplaćen samo jedan osnivač Dalmatinske banke od 140. Mi smo, znači, kompletno zadarska privreda je osnovala Dalmatinsku banku. Znači, 140 osnivača. Samo je jedan isplaćen, to je Bagat, Precizna mehanika. Mi sada idemo i dalje da se isplate svi ovi drugi osnivači, znači 139. Znači 1989. godine, znači svi ti osnivači, svih ovih 140 njihova osnivačka sredstva, ona su prema tadašnjem zakonu bankama pretvoreni u dionice, u dioničare. Međutim, nitko nije od ovih 140, samo jedan je isplaćen, samo su jednome plaćene te dionice za naknadu štete i tako dalje. Znači mi smo sad angažirali i odvjetnicu iz Splita. Znači mi ćemo sad prije nešto podnesemo tužbu ići na nagodbu, na mirno dogovorno rješavanje. Da se isplate i svi, to su velika sredstva, negdje oko 11 milijardi kuna. Mi smo već stupili u kontakt sa direktorom OTP banke u Zagrebu dolazimo do kakvih dokumenata, mi im to prosljeđujemo. Tako da vidu da to nije prazna priča. Pa banka je imala jednu praksu, ona je radila, na primjer, ako neko poduzeće koje je osnovalo tu banku u pretvorbi i koje je osnovalo tu banku, nije moglo na vrijeme vraćati kredit. Ona je taj zalog, te dionice, banka nije mogla to zalogom steći u vlasništvo. To je moralo ići rješenjem suda da ide na burzu, na Zagrebačku burzu, na prodaju. Jedino na taj način moglo je. Zato je sud i poništio ovo u vezi Bagat, Precizna mehanika. Jer na drugi poništio je takve radnje koje su nezakonite, jer je i sud pravomoćnom presudom to Bagat, Precizna mehanika dosudio. Na isti način je to radio i za sve ove druge osnivače. I mi smatramo da je Hrvatska je pravna država, ako smatramo da je pravna država, da će tako biti i sa ovim drugim osnivačima. Mi smo ovdje također, ja vas moram izvijestiti, da smo mi ovdje kao udruga pozvali i gospodina ministra pravosuđa koji je ovdje bio i mi smo ga zamolili da nam pomogne u vezi ove dokumentacije i on je to obećao, ministar pravosuđa Ante Šprlje. Slučaj Bagat otvorio je pitanje sumnjive pretvorbe i privatizacije Dalmatinske banke i otvorio novu aferu. Aferu OTP Dalmatinska banka. Te pravne radnje koje su napravljene nisu validne, što znači da osnivači Dalmatinske banke s današnjim danom su vlasnici Dalmatinske banke. Mi samo tražimo da institucije Republike Hrvatske osnivačima Dalmatinske banke kao vlasnicima banke osiguraju vlasništvo i rad sukladno Ustavu i zakonima Republike Hrvatske. Ukupna suma koju neslužbeno se kreće u ovom predmetu minimalna je veća od 20 milijardi kuna. Izuzeta je na nezakonit i kriminalan način banka i pravni subjekti su ostali bez novca. A što su oni, sva ta poduzeća koja imaju milijarde eura s današnjim danom u vlasništvu, milijarde eura u kešu, proglasili na sudu nelikvidni. Znači, sve te radnje su nezakonite iz razloga što ljudi koji rade u institucijama odbijaju u postupku, u sudnici, provesti zakonu propisane radnje. I u tom slučaju mi kao ovlaštene osobe koji se pojavljujemo kao stranke u predmetima ne možemo napraviti ništa. Mi tražimo jedno, oni rade drugo.
Znate, mi raspravljamo o jednom, u zapisniku piše treće. Mi se obratimo nekoj instituciji i dobijemo dokumente lažnog sadržaja. I onda s tim ne možemo napraviti ništa. Imamo sada tržište. Hrvatska je pretvorena u kupatilo špekulativnog kapitala, jer vidimo da nema formalno zakonskog pravnog prenosa vlasništva sa osnivača na nekog drugog vlasnika. Banka koja institucija je vlasništvo, ona nije vlasnik. Znači, banka ne može razvlastiti vlasnika. Vlasnik može prodati i na zakon način otuđiti banku, odnosno jedan udjel u banci, ali po svom nahođenju, po svom zakonskom pravu i interesu. Ali ne da neko uzme hrvatski novac, hrvatsku banku, uništi hrvatsku privredu i legalno u Republici Hrvatskoj radi kao vlasnik banke. A Hrvatska narodna banka servisira tu istu banku kapitalom iz kredita koji podiže i garanciju daje Hrvatska država. OTP banka priznala je sporazumom od 27. veljače 2008. godine poduzeću Bagat vlasnička prava nad dionicama Dalmatinske banke, te je po nagodbi pristala isplatiti čak 55 milijuna 150 tisuća kuna kao nagodbu za naknadu i obeštećenje za Bagatove dionice banke. Upravo ovaj dokument, tvrde naši sugovornici, predstavlja ključni argument za slične postupke koje radnici namjeravaju pokrenuti protiv OTP banke. Pravomoćna sudska presuda iz 2008. godine po sporazumu koju je potpisala OTP banka po direktoru, vidimo da je ovjerena u spisu je Trgovačkog suda u Zadru, znači ona je pravomoćna kao takva, je ona ima pravnu snagu zakona. Znači, hrvatske institucije su temeljem ove pravomoćne presude bile dužne riješiti problem, ne samo ove banke, nego sve jedne druge. Znači, jedan od osnivača je tužio i dobija presudu nagodbom. Dalmatinska banka, optužena kao takva, je priznala da je ona vlasništvo i isplatila cirka 58 milijuna kuna po pravomoćnoj presudi, po sporazumu koji imate u privitku. Znači, to je konzumirano pravo, neupitno. Svi drugi, kao i svi drugi subjekti, osnivači u drugim bankama na teritoriju Republike Hrvatske su u istoj poziciji. U vezi Dalmatinske banke, znači pravno, mi imamo sve manje više dokumente. To je pravomoćna presuda, to je znači iz registra popis svih osnivača sa njihovim ulozima. I još nam samo fali jedna sitnica, a gdje smo se mi obratili Središnjoj kliničkom depozitarskom društvu da nam dostave presliku s dioničara s brojem dionica. Samo znači nam ta sitnica fali i mi onda idemo kod direktora OTP banke na mirno i dogovorno rješavanje. I smatramo da bi puno to bolje bilo i za njih i za sve nas. I ovo što ste vi postavili pitanje, da li bi došli u sukob sa mađarskom vladom, MOL-om. Ako se ovo rješava što prije, smatramo da bi se to sve izbjeglo. Oni su priznali, najprije je direktor, na početku kad smo mi toga direktora iz OTP izvješćivali, oni su rekli da im pošaljemo dokument da OTP nema ništa sa Dalmatinskom bankom i tako dalje. Kad smo im dostavili dokumente da je to njihov pečet, potpis i tako dalje, jer u svojoj povijesti, znači Dalmatinska banka, kako je ona nastajala, ona je najprije nosila naziv kroz povijest, najprije je nosila naziv Komunalna banka, pa Komercijalna, pa Dalmatinska, Nova i na kraju OTP banka. I to su oni sve priznali i svojim pečetom i potpisom i tako dalje. Prema tome, to je sve pravno čisto. Znači da to ne može izbjeći i ona je s ovim sporazumom, sa svojim pečetom sve to priznala. I ona ovo ne može izbjeći pravno, još jednom ponavljam, oni moraju ovo rješavati, uhvatiti se ovoga što prije, da se ovo ne bi izbjeglo, da se ne bi sad došli u sukob, jer je ovo već na nivou, ovo će se morati, ovo je veći slučaj, možda najjači u Hrvatskoj. Ovo je sad najjači slučaj u Hrvatskoj, jer će povući i ove druge slučaje. Nije to samo Dalmatinska banka, tako su i ove druge banke na ovakav način. Jer to je sad najjači slučaj na koji su način na kriminalan uništili osnivače, a oni se obogatili. Pogledajte, svi osnivači su propali, koji su oni osnovali, Dalmatinsku banku, a Dalmatinska banka se obogatila. Jedan od osnivača Dalmatinske banke bilo je i poduzeće u čijem stečaju naš sugovornik predstavlja bivše radnike kao stečajne vjerovnike. Upravo taj slučaj povezuje aferu OTP Dalmatinska banka sa slučajem INA MOL, tvrdi za Necenzurirano Čedo Alić. Mi ovdje imamo relevantne dokumente. To su
formalno pravno važeći dokument. Evo datum ovdje od Trgovačkog suda je iz 9. mjeseca 2016. godine. Znači ovo su dokumenti koji kažu da ovi vjerovnici mogu održati skupštinu. Nije isključeno da ćemo mi jako brzo zatražiti od drugih subjekata da održimo skupštinu Hrvatske banke. To je naše zakonsko pravo. I da od institucija Hrvatske države tražimo da nam omogući zakonit rad. Ja slučajno sam ovlašten u predmetu jednog dijela INE. Znači ta grupacija koja se uništava, gdje sam ja najveći vjerovnik na sudu, a ne mogu ostvariti svoje zakonska prava sukladno Ustavu i zakonu, je dio INE gdje je šteta cirka milijardu eura. I malo veće. Da li će Mađarska štititi svoje interese? Pa normalno će štititi. Ali je pitanje, nije pitanje da li će Mađarska štititi. Zašto Hrvatska ne štiti svoje? Očitovanje o cijelom slučaju OTP Dalmatinska banka zatražili smo i od uprave OTP banke Hrvatska. Kako komentirate najavu zadarskih osnivača nekadašnje Dalmatinske banke DD Zadar kako će od OTP banke potraživati odštetu u iznosu od 11 milijarda kuna? Imate li saznanja da su po uzoru na tužbu poduzeća Bagat podnesene druge slične tužbe protiv OTP banke? Neki dovode u vezu preuzimanje pojedinih banaka u Hrvatskoj, Dubrovačke, Istarske, Dalmatinske, s kasnijim MOL-ovim preuzimanjem INE. Te smatraju kako je OTP banka, kao jedan od važnijih dioničara MOL-a, akvizicijama u Hrvatskoj pripremala teren za MOL-ove operacije u INI. Ima li ikakve veze svojevremeni swap posao dionicama između MOL-a i OTP banke s njihovim poslovnim operacijama u Hrvatskoj? Iz OTP-a nisu htjeli pred naše kamere. Nisu niti odgovorili na postavljena pitanja, niti su htjeli komentirati navode naših sugovornika ili pak dokumentaciju kojom raspolažemo. Tek su nam kratko elektronskom poštom poslali odbijenicu. Poštovani gospodine Margetić, OTP banka ne može osigurati sugovornika za snimanje. OTP banka ima pravilo da ne odgovara na maliciozna nagađanja koja novinarima podmeću razne interesne skupine. Napominjemo da OTP banka posluje u Republici Hrvatskoj od 2005. godine i svo svoje poslovanje provodi u skladu sa zakonima i propisima Republike Hrvatske. Lijepi pozdrav, Danijela Omelić, Direkcija marketinga i korporativnih komunikacija OTP banke. Radnici izvornih osnivača i dioničara banke, s druge strane, najavljuju kako neće odustati od pravne bitke s OTP-om. Nema zakonske zapreke da se u Republici Hrvatskoj formalno pravno na sukladno Ustavu i zakonu riješi problem ove banke, ovog poduzeća ili bilo kojeg drugog. U Zadru imamo poduzeća državnih, kao medicinski centar Liburnija, pa ljekarne, pa imamo dosta tih organizacija, oko 20 i više, koji su osnivači banke, a da niko do sad nije poduzeo ništa u potraživanju svojih prava. Kako je to moguće? Pa to ja postavljam sam sebi pitanje na koje ne znam odgovor ni ja, ni Miljenko, ni Čedo, niko od nas ne zna odgovor, jer moguće. Evo recimo ima samo medicinski centar, 5-6 ovih svojih oura, znači to su pusti milioni. Jedna poliklinika koja se uređiva 40 godina mogla bi se opremiti samo s ovim i još bi imala novac. Ali to niko nije potegao pitanje. Je li baš slučajno da se još jedna neriješena afera, za koju doduše postoji najmanje jedna pravomoćna sudska presuda, povezuje s OTP-om, MOL-om i INO? Je li slučajnost da u nadzornom odboru OTP-a sjedi bivši ministar Branko Mikša, koji je istovremeno i član nadzornog odbora Todorićevog Agrokora? I je li baš slučajno da radnici INE već mjesecima tvrde kako taj isti Todorićev Agrokor ima prste u aferi INA? Što se krije iza afere OTP Dalmatinska banka? Necenzurirano, uskoro nastavlja istraživati ovu priču na primjeru neriješene afere Dubrovačka banka. Gledajte nas i sljedećeg petka jer mi objavljujemo što drugi ne smiju objaviti.